Senior Aktiv program koji je već u tijeku oko godinu dana i koji je privukao zaista veliko zanimanje umirovljenika kao projekt koji je zaista direktno namijenjen umirovljenicima i njihovoj i fizičkoj i mentalnoj aktivnosti. Dolaze, ali zaista brojne kreativne radionice, toliko veliki interes i toliko veliki potencijal među umirovljenicima da pokažu svoje znanje ili da steknu novo znanje. Imamo i mogućnost za umirovljenike sa težom pokretljivosti i tako da rade primjerene vježbe i da se vrate u normalno funkcioniranje i da se socijaliziraju. Likovna radionica se pokazala, morali smo čak 2 puta tjedno organizirati, ali je i veliki interes za rekreaciju. Apsolutno, nordijsko hodanje je tu bilo broj 1 i još uvijek je kad god se organizira. Dakle, za sve što ponudite, interes je veliki i ljudi zaista vape za aktivnostima, za one što u životu si nisu vjerovatno mogli vremenski i iz drugih razloga priuštiti.